ponula ministra da se pridruži na pozornici. Pozivam potpredsjednika vlade i ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije gospodina Branka Grčića, ministra poduzetništva i obrta gospodina Gordana Marasa, ministra zaštite okoliša i prirode gospodina Mihaela Zmajlovića, ministra poljoprivrede Tihomira Jakovinu, ministra pomorstva, prometa i infrastruktura ministra Siniša Hajdaša Dončića te ministra rada i mirovinskog sustava gospodina Miranda Mrsića. S obzirom da su nam ministri Maras i Grčić zapravo na neki način već uvodno rekli šta nas čeka iz EU fondova, općenito iz resora, ja bih molila evo ministra Hajdaša Dončića, ministra pomorstva, prometa i infrastrukture, da nam kaže koliko je sredstava na raspolaganju za taj resor i koja su to ključna područja ulaganja. Dobar dan svima. Možemo to podijeliti na treću dva programa. Jedan je operativni program konkurentnosti i kohezija, gdje je predviđeno 1.300.000.000 eura, a najveći dio je zapravo predviđen za željeznicu, gotovo pola milijarde eura, gdje kandidiramo isključivo projekte na mediteranskom prometnom pravcu i u aglomeraciji grada Zagreba kroz Ultimo Downs. Kad govorimo o mediteranskom prometnom pravcu, dakle govorimo o pravcu od Botova, to je jedno mjesto u Hrvatskoj na granici sa Mađarskom, dakle gdje se dodirujemo sa Mađarima, i taj koridor ide do Luke Rijeka, Luka Rijeka je također novi koridor. Zračna luka Dubrovnik je fazirana, što znači da će jedan dio sredstava biti iskorišten za operativnog programa Promet 2007-2013, koji ima komponentu N+3, što znači da radovi u toj prvoj fazi moraju biti gotovi do 11. mjeseca 2016. A 100 milijuna koliko planiramo da će ostati, dakle fazirano je iz dijela kohezijskog fonda, znači bi namijenjeno 910 milijuna eura. 330 milijuna eura je namijenjeno za povezivanje cestovne infrastrukture kroz te mreže. Najveći projekt ovdje će biti povezivanje hrvatskog juga, dakle gdje je predviđena vrijednost investicije zajedno sa pristupnim cestama 220 milijuna eura, a ostatak će se vjerovatno dispozirati na državnu cestu D403 koja vodi iz Luke Rijeka prema zaobilaznici ili na drugi dio splitske zaobilaznice od Stobreča pa do Omiša. Ostatak novaca, koji je također velik, predviđen je za gradsku bilansku promet 170 milijuna eura i 80 milijuna eura za pomorstvo, to je za povezivanje otoka sa kopnom. I ovdje imamo još jedan specifičan instrument koji se zove CEFIR, Connected European Facilities, gdje Hrvatska bez u sektoru prometa ima 456 milijuna eura i prvi kol je završen prije nekih mjesec dana i tu su različiti final beneficiaries ili krajnji korisnici prijavili projekt u vrijednosti 377 milijuna eura. Dakle, bilo studije, ono, par brojke, kao što je sveučilište u Zagrebu, Filozofski fakultet i Hrvatski autoklub sa partnerima iz Europe, ili primjer Lučke uprave Slavonski Brod na dogradnji infrastrukture i razvoj terminala, jer također Slavonski Brod je na jednom sastavnom dijelu koridora, dakle 9 mreža, on se nalazi na mreži, dakle koje uključuje Dunav i pritoke Dunava. Pa su kontrola zračne plovidbe zračne u FABC prijavila sa partnerima iz Austrije i Mađarske također radove u vrijednosti 24 milijuna eura i Hrvatske autoceste izgradnju mosta preko Save između Republike Hrvatske, Bosne i Hercegovine u Svilaju. Važno je naglasiti da smo uspjeli jer je postao jedan problem u prošlom vremenu zbog suspenzije OP programa unutrašnji plovni putevi, da smo uspjeli dakle dio prebaciti na cestu, dakle govorimo 278 milijuna eura i na Dubrovačku zračnu luku, što znači da se noć Čijevo obilazi sa oko Splita kao polazi u zračnu luku pa ide prema gradu, budući obilaznica Vodica i pruga koja je upravo danas HŽ infrastruktura potpisuje izbor izvođača
a to je pruga Gradac Sveti Ivan Žabno, zapravo financira iz faziranog programa OP Promet 2007-2013, gdje radovi na većini mogu i trajati u ovom drugom razdoblju 2014-2020 sa konačnim završetkom 2023. godine. Dakle, potencijal ukupno prometa je dakle, tih 1.300 milijuna eura plus 456 milijuna eura iz CEF-a i stvara mogućnost hrvatskom, prije svega građevinskom sektoru, da, pa reći ću da preživi i da zadrži postojeću zaposlenost. A ono što je važno, da sadašnji ti projekti neće opterećivati državni proračun i poduzeća kao opet Final Beneficiaries neće biti potrebno da se zadužuju. Tako da za recimo 4-5 godina nećemo trebati monetizirati željeničke pruge. Hvala. Hvala, ministre. Sada zapravo isto pitanje uvodno, ako nam ministar Mihael Zmajlović može reći u kojim to segmentima zaštita okoliša direktno utječe na gospodarski razvoj i koja je zapravo uloga EU fonda u toj priči. Lijep pozdrav svima. Zaštita okoliša više nije kao što je nekad bilo obilježeno samo trošak, što se knjiži kao trošak u gospodarstvu, već zaista postaje jedan od instrumenta kako potaknuti gospodarski rast, odnosno povećati efikasnost. Pa tako imamo tri glavna područja kojima zapravo pokazujemo kako kroz korištenje fondova EU i kako kroz provođenje projekata iz ta tri područja generiramo, odnosno stvaramo prostor za otvaranje novih radnih mjesta. To su područja gospodarenja resursima, borba s posljedicama klimatskih promjena, niskougljični razvoj i treće područje su upravljanje i gospodarenje prirodnim bogatstvima koji isto tako moramo staviti u funkciju razvoja i to ne bilo kako nego održivog razvoja. Gospodarenje resursima zapravo danas govorimo ono što je kolokvijalno uvriježeno reći gospodarenje sa otpadom. Fokus se stavlja upravo na gospodarenje sa resursima. Zašto? Zato što u otpadu, u stvarima koje odbacujemo, zapravo ima puno vrijednih materijala koji se mogu onda kružno vratiti u gospodarstvo, dati im novu vrijednost, produljiti vijek, životni vijek tih pojedinih materijala. A da bismo to mogli, dakle svaku tonu otpada koju gurnemo od odlagališta otpada, gurnemo nazad kružno u gospodarstvo, zapravo otvaramo radna mjesta, jer da bi se taj otpad obradio, da bi se materijalno oporabio, reciklirao, tu trebaju tvornice, postrojenja, radna mjesta, tako dalje. Zato to nije samo pusta priča, nego zaista to i radimo. Novac koji je samo za područje gospodarenje resursima osiguran za izgradnju te infrastrukture centara za gospodarenje otpadom je 4,8 milijarda kuna. U Hrvatskoj je predviđena izgradnja 13 takvih centara. Dva centra su u izgradnji i ove godine očekujemo njihovo otvaranje, dakle do u ovoj polovici godine ćemo i otvoriti ta dva centra koje pokrivaju Primorsko-goransku i Istarsku županiju, otprilike pokrivaju milijun stanovnika, vrlo značajni projekti i zapravo na tim područjima više prekidamo sa praksom odlaganja otpada, nego govorimo o obradi otpada. To što se tiče, dakle, paralelno sa time, gospodarenje otpada imamo dakle, ta tri stupa, to su izgradnja centara, sanacija postojećih odlagališta i sve aktivnosti koje su usmjerene na primarnu selekciju za stavljanje otpada, a samim time i postrojenja i za obradu i reciklažu tog otpada. Drugi segment je klima i zrak, odnosno niskougljični razvoj i to su teme i ciljevi koji se protežu zapravo kroz sve resore. To nije samo pitanje resora zaštite okoliša, već sve resore, ali ono što je možda najprepoznatljivije, to je tema energetske učinkovitosti. Jer energetska učinkovitost je jedna od najefikasnijih mjera kako zapravo utječemo na ublažavanje posljedica klimatskih promjena. Svjedoci smo ovih velikih događanja u prirodi zapravo, poplava, suša, ekstremnih razlika u temperaturama, ledovima i tako dalje, sve to možemo pripisati posljedicama klimatskih promjena. Kako na to utječemo, tako da zapravo smanjimo pritisak na okoliš, između ostalog to je kroz smanjenje potrošnje energije. Pa kada
uzmemo u obzir da 40% ukupne potrošnje energije u Hrvatskoj dolazi upravo iz sektora zgradarstva, onda nam ta brojka govori da na taj segment moramo prvo utjecati, a onda je vlada tu donijela četiri važna programa, energetske obnove obiteljske kuće, više stambenih zgrada, javnih zgrada i komercijalnih zgrada, i kroz ta četiri programa zapravo i novac koji osiguram s jedne strane iz sustava trgovanja emisijskim jedinicama, s druge strane kroz europskih fondova utječemo na podizanje efikasnosti, smanjujemo potrošnju energije, ali i otvaramo radna mjesta, se tu zapravo otvara prostor za posao za brojne građevinske tvrtke, ali i gradnju domaćih proizvoda, kao to su od prozora, stolarije i tako dalje, niza drugih proizvoda. Dakle, gotovo 4 milijarde kuna imamo na raspolaganje upravo za podupiranje projekata energetske učinkovitosti, korištenje obnovljivih izvora energije poduzećima i javnoj infrastrukturi, što zapravo daje veću konkurentnost, odnosno efikasnost poslovnog sektora. Prirodni resursi, dakle upravljanje natura područjima, bioraznolikošću, zaštićenim područjima, nacionalnim parkovima, kako tu, tako tu zapravo stvaramo prostor za nova radna mjesta na održiv način. Tako da, ona područja koja su izuzetno atraktivna i u turističkom smislu, gradimo posjetiteljsku infrastrukturu kako bismo omogućili što većem broju posjetitelja da obiđu ta područja, ali da u isto vrijeme ne ugrozimo te temeljne fenomene. Ako nemate infrastrukturu, zapravo onda sa velikom brojem posjetitelja vi ugrožavate ono zbog čega ste to područje i proglasili nacionalnim parkom ili parkom prirode. I zato su ta ulaganja izuzetno važna, jer onda tek možemo i govoriti o tom zelenom, održivom turizmu, državnom razvoju, jer omogućavamo i budućim generacijama da to na isti način koriste. S jedne strane, s druge strane, evo, događa se i razvoj. Nisu to samo onda ograđene područje u kojem nema apsolutno nikakvog razvoja. I tu je novac na raspolaganju u iznosu od 950 miliona kuna. I on će biti, brojni projekti su već i u realizaciji, do sada smo 200 miliona kuna uložili upravo u te posjetiteljske centre i tu posjetiteljsku infrastrukturu. Neki radovi su već sada u tijeku, kao što su radovi na Medvednici, u Žumberku i imamo tako jedan veliki projekt koji je vezan posjetiteljski centar Krasno, 50 miliona kuna čini bi se nevjeden projekt koji će isto tako u tom relativno nerazvijenom kraju stvoriti određene pretpostavke da se poveća taj posjetiteljski, odnosno taj turizam zaštićenim područjima. Dakle, to je to. Zapravo vidi se ovdje konkretno kako tu svako ovo ulaganje se otvara prilika i za poduzetništvo, a da u isto vrijeme ne smetimo s uma što nam glavni cilj da očuvamo naše prirodno bogatstvo. Naravno da ovim uvjetima u kojoj se država nalazi i gospodarske krize, uvijek nam je primaran čovjek i radna mjesta. Ali moramo biti svjesni da ne živimo samo u jednom mandatu ili samo u jednoj godini kada je kriza, nego zapravo sve ono što danas radimo se reflektira i na buduće generacije. Znači, ne moramo se bojati da neće biti dovoljno projekata za sljedeće financijsko razdoblje? Ne, puno projekata, pogotovo iz ovog sektora. I gospodarenje otpada i zaštićeni područje, mi smo samo dvije godine pripremili dovoljno projekata za cijelo financijsko perspektivu. 950 miliona kuna, dakle, spremni su projekti za financiranje iz ovoga. Hvala ministru Zmajloviću. Ministre Mrsiću, potpredsjednik Grčić je u uvodnom izlaganju već nešto rekao o apsorpciji sredstava za zapošljavanje. Pa možete li nam vi malo detaljnije, dakle, reći kako vi planirate iskoristiti sredstva iz EU, koja su to ključna područja ulaganja s obzirom da nam je zapošljavanje zapravo prioritet? Hvala lijepo. Dakle, Europski socijalni fond je i namijenjen tome da smanjimo rizik u tome u životnom standardu unutar zemalja Europske unije, i kroz Europski socijalni fond se promiču one vrijednosti koje Europa ima, a to je socijalna dimenzija Europske unije, što i hrvatska vlada u ove tri godine je održala. Kao što znate, i mirovine su ostale nedirnute, socijalna davanja su ostala nedirnuta i sve ovo što smo radili proteklih godina da odužimo tu socijalnu dimenziju Hrvatske države se nastavlja dalje i nastavlja se i kroz Europski socijalni fond. Da se otvori socijalna dimenzija države, jasno je da je potrebno jako poduzetništvo, da je potrebno veliko zapošljavanje, da sustav možemo održati samo tako što imamo
više zaposlenih nego što ih imamo do sada i kroz Evropski socijalni fond je i okosnica samog sredstava koja idu ka zapošljavanju. Stoga i kroz veliki dio sredstava, oko 550 miliona eura je namijenjeno zapošljavanju, jedan dio će ići negdje oko 150 miliona eura za samozapošljavanje, predviđamo obuhvatiti preko 25.000 nezaposlenih u Hrvatskoj koji će se na tržištu pokušati dokazati i stvoriti svoju tvrtku, ali ne samo stvoriti svoju tvrtku, nego i zaposliti nove ljude u svojim tvrtkama. Imamo već pozitivnih primjera, prošle godine preko 5.000 osoba koje su bile na zavodu zapošljavanju su uzele poticaje sa zavoda i krenule u tu poduzetničku avanturu i sa ovim novim sredstvima iz Europskog socijalnog fonda ćemo imati veće mogućnosti da podržimo te njihove poduzetničke ideje. Tu je vrlo važna suradnja sa Ministarstvom poduzetništva i obrta, vrlo važna je suradnja sa lokalnom samoupravom, inkubatorima, start-upovima i sve to u konačnici može donijeti do povećanja zaposlenosti u Republici Hrvatskoj. Nemojmo zaboraviti još jednu drugu dimenziju zapošljavanja, to je društveno poduzetništvo u Hrvatskoj, ono je izuzetno malo razvijeno, svega 0,3% BDP-a stiže iz poduzetništva u zemljama Europske unije i to negdje preko 10% BDP-a stiže iz društvenog poduzetništva i iz toga sredstva koja imamo u Europskom socijalnom fondu su namijenjena i za taj dio, negdje preko 100 miliona eura imamo za razvoj poduzetništva. Moram kazati da ovaj operativni program Učinkoviti ljudski potencijali nije samo sredstvo kako ćemo dobiti novce iz Europske unije. Napominje da nam Europska unija neće dati sredstva na lijepe oči, da svaki projekt koji bude odobren kroz Europski socijalni fond mora imati onu dodatnu vrijednost, mora imati nešto što mi sa tim projektom dodajemo Republici Hrvatskoj građanima. Dakle, dodana vrijednost je jedino što će biti, dakle, uz korektan operativni program će biti jedino ono što će nas voditi u tome koje ćemo programe odobravati u Hrvatskoj. S druge strane, Europski socijalni fond i sam operativni program Učinkoviti ljudski potencijali je i duboko reformski program, jer kroz ovaj fond će ići tri vrlo značajne reforme za Republiku Hrvatsku. Jedna je reforma obrazovanja i povezivanje tržišta rada sa obrazovanjem. Drugo je vezano u samo strukovno obrazovanje. Želimo potpuno promijeniti strukovno obrazovanje. Ono mora biti drugačije, mora biti vezano uz realni sektor i sredstva koja imamo za samo obrazovanje i znanost u iznosu oko pola milijarde eura. Velikim dijelom će ići na povezivanje tržišta i obrazovanja i na reformu obrazovanja, vraćamo se ili idemo ka onom dualnom sustavu, a to znači više teorije, manje prakse, da nakon 3 godine strukovnog obrazovanja znamo već poslodavca kod kojeg ćemo se zaposliti, a da s druge strane poslodavci kroz te 3 godine imaju mlade ljude koje će obučavati kod sebe u svojim tvrtkama za poznatog poslodavca i to je ključni cilj koji će nam omogućiti da nam nezaposlenost mladi u dobi između 15 i 25 godina padne ispod 20%. Treća reforma koja će biti izuzetno zahtjevna je reforma javne uprave. Učinkovita javna uprava, dio sredstava je kroz Europski socijalni fond u iznosu oko 190 miliona eura, ali s druge strane je i kroz kohezijske fondove. Tu će okosnica biti reforma pravosuđa i unapređivanje sustava pravosuđa sa kojim svi očito nismo do kraja zadovoljni. Prema tome, reforma javne uprave koja je već sada i krenula sa novom strategijom javne uprave će biti okosnica trošenja sredstava kroz ovaj Europski socijalni fond. Dakle, Europski socijalni fond nije samo kasica prasica gdje ćemo dobiti sredstva iz Europske unije, nego je to i reformski zahvat, dakle reforme koje Hrvatskoj trebaju, reforme koje su već pokrenuli i sredstva koje imamo kroz Europski socijalni fond će nam omogućiti da te reforme i završimo. I za kraj, sredstva ćemo iskoristiti maksimalno, kroz IPA projekte smo iskoristili negdje preko 90%, očekujem da ovih 18 milijardi koji su nam na raspolaganju
14 milijardi koje su na raspolaganju ćemo dobro utrošiti, da ćemo utrošiti ta sva sredstva svima onima koji budu kandidirali za ovaj Europski socijalni fond. Jedina prava, dakle, mjera kome ćemo odobriti projekt je što je to dodana vrijednost, što to znači za Republiku Hrvatsku, što to znači za građane, što to znači za obrazovanje i u konačnici što to znači za zapošljavanje i porast broja zaposlenih u Hrvatskoj. Hvala puno. Ministre Jakovina, poljoprivreda, veliki resor. Što naši poljoprivrednici mogu očekivati iz vašeg resora, iz fondova Europske unije i što je u pripremi već sada? Hvala vam, lijep pozdrav svima, ne samo poljoprivrednici, Ministarstvo poljoprivrede kao resor, pokriva jako puno fondova. Pa ja bih krenuo zapravo s brojkom, da ne ispadne ova priča kao ono čija mama ljepša, čiji tata jači. Rekli smo na početku da je gotovo 90 milijardi, odnosno jedan proračun, ili ako ćemo to u euro koje je danes, 11 milijardi na raspolaganju, od toga je za moj resor gotovo 5 milijardi eura kroz 5 velikih fondova i nešto malo manjih fondova i uz to, znači jedan najveći grad svih nas, kad govorimo o fondovima i izvorima sredstava, govorimo zapravo o Europskom fondu za garancije od 1,220 milijuna, to je jedini fond zapravo za koji ne moramo pripremati projekte i to je fond koji pokriva poljoprivrednike. Ono što koji smatramo najvažnijim fondom i najizdašnijim fondom, to je program ruralnog razvoja, fond za ruralni razvoj koji je negdje nešto više od 2 milijarde eura na raspolaganju, uz domaću kontribuciju oko 2,4 milijarde eura, govorimo sve do 2020. odnosno s obzirom na način funkcioniranja i povlačenja N+3 godine, do 2023. koristimo ta sredstva i to je onaj fond na koji se moramo, koji već mjesecima radimo edukacije i zajedno sa svima vama, krajnim korisnicima, ali jedinicama lokalne samouprave i svima onima koji će moći aplicirati po ovom programu, smatramo ključnim za podizanje konkurentnosti, pokretanje gospodarstva i u sektoru primarne proizvodnje, ali i projekte koji su vezani za razvoj jedinica lokalne samouprave, odnosno održivi razvoj u ruralnim područjima. Treći veliki fond naš, zašto sam rekao, nije samo poljoprivreda i ribari su kod nas, je operativno program za ribarstvo, 7.13. nam je bilo na raspolaganju, smo napravili i taj operativni program, negdje oko 12 milijuna eura, natječaji su u tijeku, u završetku, to ćemo iskoristiti sve, ali za naredni period nam je gotovo 252 milijuna eura na raspolaganju za naše ribare. Vodni sektor u mom ministarstvu, to smo već čuli i od predsjednika i prethodnim prezentacijama, negdje oko 1.300 milijuna eura su nam sredstva koja su nam na raspolaganju. Do sad, ono što smo koristili, 7.13. operativni program EKOS Okoliš, iskorištenje je bilo u tim projektima 100% sredstava, čak smo imali i aplicirani projekte koji su dijelom bili ugovoreni, pa smo ih bazirali za naredni period, ali kažem, 1.300 milijuna je ono što nas za nove projekte u opskrbi vodoodvodnji. Od toga negdje oko 252 milijuna ulaganja u objekte zaštite štetnog djelovanja voda, odnosno nove nasipe, nove objekte koji će spriječiti elementarne nepogode i katastrofe kako smo imali prošle godine. Znači, pet fondova, preko 5 milijardi eura, govorimo samo o EU sredstvima. To mi treba dodati kontribuciju domaću, koja je 15 do 30% poljoprivreda i ribarstvo i za vodno gospodarstvo i za 30%. Manje fondove nisam spominjao, što ne znači da su na manje važni, to su sredstva koja vam dolaze iz nacionalne omotnice za vino, minski sektor, 14-18 imamo negdje oko 60 milijuna eura na raspolaganju, 20 natječaja i povlačen koji smo povukli sredstvo u prošloj godini i imamo pomjerno uređenje tržišta, skrivačkog trgovića i povrća i slični programi koji imamo u manjim iznosima. Ovo su najznačajniji fondovi koji su na raspolaganju, siguran sam zapravo u prvom setu natječaja. U prošloj godini smo već po programu ruralnog razvoja raspisivali natječaje vezano za elementarne nepogode po mjeri 5. Prvi set natječaja krajem siječnja je raspisan vezan za mjeru 4, koja je najvažnija mjera, odnosno najznačniji dio proračuna
koji je direktno vezan za podizanje konkurentnosti sektora primarne poljoprivredne proizvodnje i prehrambenog sektora. Kroz dvije podmjere, 4.1 ulaganje u poljoprivredne gospodarstva i 4.2 ulaganje u preradu, marketing, inovacije poljoprivrednih proizvoda. U ta tri natječaja koje su sad raspisane, koje se zatvaraju 10.4. Danas ulagamo 640 milijuna kuna, izuzetno veliki broj prijava, sigurno sam zapravo da će to biti pokretač gospodarstva u ovom sektoru. Normalno natječaj su dalje planu i kroz cijelu godinu ih sukcesivno raspisujemo. Projekata je jako puno, a možete li izvojiti možda par projekata koje smatrate iznimno uspješnjima, recimo u ovoj regiji, kad bi mogli izvojiti neke? Pa spomenuli smo vodno gospodarstvo, tri velika projekta su u realizaciji, mislim da je projekat u prezentaciji, veličajno projekt Osijek, negdje 76 milijuna eura, projekt Poreč 67 milijuna eura, projekt Vukovar 47 milijuna eura. Ti projekti koji su tijeku, jako je veliki, veliki broj, pogotovo u sektoru vodnog gospodarstva, gdje su jedinice lokalne samouprave prepoznale mogućnosti koje se pruža kroz financiranje fondova i kroz sredstva koja smo osiguravali u prethodnim godinama iz domaćeg proračuna, iz relativno dobrih izvora financiranja koje smo imali za zajednice i slične linije moguće kreditiranje, tako da je zbilja aplicirano, pripremljeno veliki broj projekata koje ćemo sad pametno raditi sredstvima Europske unije. Model financiranja za projekte u vodnom gospodarstvu je 70% sredstva iz EU proračuna, 10% sredstva osigurana u državnom proračunu na radu Ministarstva poljoprivrede, 10% proračun Hrvatskih voda i do 10% je onaj dio koji moraju osigurati jedinice lokalne samouprave kroz svoja komunalna poduzeća koji su nositelji same te. Cijeli niz priča uzeo jako puno vremena, cijeli niz drugih projekata, ali ovo su najveći pa se njih znači. Hvala puno. Ministre Maras, 7,5 milijardi kuna za poduzetnike, nikad više sredstava. Imamo li mi toliko projekata da iskoristimo taj novac? Pa ja ću odgovoriti jednom riječu, imamo, a sad bih zamolio ako možemo malo dati ljudima da, ako ima interes za koje pitanje, jer smo više manje sve rekli uvodno, ministar Grčić i ja, predsjednik Grčić i ja, tako da odgovor je imamo, ne? Ove, i resursa, i volje, i želje, i treba krenuti odmah, ne? Tako da, evo, hvala da mi. Hvala ministru Marsu, evo, ako ima pitanje iz publike, mi smo tu da vam odgovorimo, to jest ministri su tu da vam odgovore, draga volje. Evo, izvolite, gospodine. Znači, kada je dvije perspektive, znači, dvije perspektive, da su ugovorene, tako, a dvije nisu. Ribolov i poljoprivreda, ako se tako shvatio. Kada očekuje ostvarivanje te dvije potpis, dakle, sa Europskom komisijom? Govorite zapravo vaše pitanje, usvajanje, formalno usvajanje programa. Zajednička poljoprivredna politika je jedna od, uz zajedničku ribarstvenu politiku, su zapravo najsloženije politike Europske unije i kada govorimo zapravo šest zajedničkih politika, kolika je važnost ove dvije zajedničke politike Europske unije, govori zapravo i o proračunu koji pokriva preko 50% proračuna Europske unije, pokriva taj dio zajedničke politika. Tri godine se pregovaralo o novom reformskom paketu zajedničke poljoprivredne politike, on je donesen sa priličnim zakašnjenjem, tek koncem u prosincu 2013. godine i iz tog razloga ne samo Republika Hrvatska, nego sve ostale članice Europske unije nisu mogle sa 2014. godinom imati gotovo program ruralnog razvoja. Ista stvar je i sa ribarstvenom politikom, to je razlog da je 2014. godina bila programska godina i mi smo naš program ruralnog razvoja napravili smo odličan dokument koji pokriva kroz 16 mjera maksimalnu mogućnost povlačenja sredstava, poslali smo ga u 7. mjesecu, dobili smo jedno observacijsko pismo sa 378 komentara Europske komisije na koji smo u idućih par mjeseci vrlo argumentirano i konstruktivno raspravljali i dokazivali komisiji zašto želimo neke stvari u programu da zadržimo, da se izborimo zapravo za naše poljoprivrednike, za našu prehrambenu industriju, za naše jedinice lokalne samouprave. To smo uspjeli, zatvorili smo sve komentare prije
par tjedana smo ukucali završno drugi put da smo poslali program ruralnog razvoja, očekujemo svaki dan ili u narednim danima formalno odobrenje programa ruralnog razvoja. Operativni program za ribarstvo, rekao sam da smo ga napravili 7.13. po njemu povlačimo, odnosno razmislim natječaj po sve tri mjere, ulaganje u akvakulturu, marikulturu, trajna obustava skreping i privremena obustava. Sve tri mjere su raspisani natječaj i bit će iskorišteno u maksimalnom iznosu 100% sva sredstva koja su na raspolaganju. Novi operativni program 14.20. je napravljen, on je poslan prije par mjeseci na mišljenju komisije, dobili smo nekih 4-5 primjedbi, njih smo uskladili, poslali smo isto, čekamo ovih dana. Neovisno o tome, o formalnom prihvaćanju samog programa ruralnog razvoja ili operativnog programa za ribarstvo, na osnovu što je dogovoreno i sve na neki način pobjegano sa komisijom, mi smo se odlučili za raspisivanje natječaja i prije formalnog prihvaćanja programa ruralnog razvoja od strane komisije. Da ne gubimo, odnosno to vi ne gubite vrijeme. Jer minimalna natječaja na koje smo išli sa raspisivanjima, to su 2 mjeseca, plus obrada, plus ostalo je vrijeme na koje nam potencijalne investicije čekaju. Znači, neovisno, ovo je prvi set natječaja, ovo je sad u ovom trenutku preko 1400 aplikacija za ove natječaje po mjeri 4 i već nekih 60-ak kompletno ukucanih prijavnih potvrđen, govori zapravo da je interes jako velik i da do 10.4. ćemo imati veliki broj projekata, odnosno Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju koja radi obradu samih projekata, od 10.4. radi 3 smjene. Kako treba ako budemo imali rješenje, izlazimo van. S tim što sami poduzetnici već po konačnoj prijavi samih projekata mogu krenuti sa samim projektom i očekivati samo odgovornost na rješenje da su pozitivni. Ali to je na svoju odgovornost. Nadam se da ste zadovoljni sa odgovorom i da tu imamo još jedno pitanje. Izvolite. Prije svega pozdrav potpredsjedniku Vlade svim ministrima. Pitanje gospodinu Tihomiru Jakovinu, nastavno ovo pitanje, znači 1400 prijava ima na mjeri 4.1 i 4.2, od toga otprilike 95% mehanizacije, odnosno traktori. A znamo da je iskorištenost mehanizacije po nekim istraživanjima trenutno 15%. Pa samo komentar da li je to dobar smjer ili da li je možda trebalo poticati možda ulaganje u druge stvari koje imaju dodatnu vrijednost. I kratko pitanje, šuška se da će biti produžen natječaj za mjere 4.1 i 4.2, da li je istina ili ne? Hvala lijepo. Uvijek bi se našla one koji bi išli sa kontra pitanjem da slučajno smo izostavili mehanizaciju u opremu za naše poljoprivredno gospodarstvo. Nadamo se da će ona biti racionalno ulogana i nabavljena po stvarnim potrebama na našem OPG-a, da uvijek ima prioriteta. Rekao sam oko 1400 do sada prijava, ali tu ima ih velikih ozbiljnih projekata od mjeri 4 i 2, ulaganje koja će premašiti vrijednost ukupnog projekta od 10-11 milijuna eura, znači prihvatljivi troškovi su oko 5 milijuna eura za koje smo se izborili u pregovorima dodatno sa komisijom, jer je to najveći iznos koji je dozvoljen. Republika Hrvatska je dobila zapravo za mjeru 4 ulaganje u kapitalne investicije ili materijalnu imovinu. I normalno da su to projekti koji će na neki način imati prioriteti koji su nam važni, ali nijedan drugi projekt ne bi smatrao manje važnim ako će u konačnici imati dodanu vrijednost i dati mogućnost da naša poljoprivredna gospodarstva, naši obrti i tvrtke koje rade u sektoru agrara budu konkurentni, imaju bolju proizvodnju, jeftinije troškove. Kao što sam rekao, Agencija za plaćanje po završetku natječaja koji je 10.4. radi 3 smjene na obradi. Nema produžetaka natječaja, pa zbog velike spremnosti i praćenja sektora i očekivanja ovih natječaja, odlučili smo se da natječaje ograničimo na 2 mjeseca, da zapravo evaluiramo, odnosno obrađujemo samo natječaje koji su potpuni, bez mogućnosti nadopuna, jer smo imali iskustva na IPARD-u da je to onda ošlo mjesecima kroz te nadopune do krajnjeg rješenja i odluke o mogućnosti kretanja u projekt. I ponovo, a izbacili smo ovaj plan objave natječaja, mjera 4.1.4.2 u uvjerovni natječaj. Tako da oni koji nisu zadovoljili, koji nemaju potpunu dokumentaciju za natječaje u ovom setu, nek se spremaju za 9 mjeseci. Oni koji su se spremili, koji su pratili, koji imaju projekte, će realizirati u ovom dijelu i krenut će gradilište se diljem Hrvatske nadalje. I velikih, i manjih, i srednjih projekata, ali i nabavke mehanizacije i obrade. Mi
ministre, ima li još pitanja? Pozdrav svima, ja sam Ivaj Raković, studentica Lerna. Imam pitanje za gospodina Marasa, zanima me. Što konkretno Hrvatska ima za startup zajednicu? Znači što konkretno, koje projekte i što nudi? Pa ima dosta projekata, to dosta financiramo iz našeg proračuna kroz poduzetnički impuls i mikrokrediti za poduzetnike, znači uz kamatne stope 0,99%, potpore poput ulaganja u equity, u kapitalu, znači gdje ćemo sufinancirati koliko netko uloži u kapital, koliko će još dobiti potporu od HAMAG-a, odnosno naše agencije za malo gospodarstvo, znači 200.000 kuna čini mi se da je maksimalni iznos. Tako da pripremamo sad jedan novi fond zajedno sa Svjetskom bankom, ići ću vjerojatno na 4. mjeseca i u Ameriku to dogovoriti finalno i potpis ugovora vjerojatno negdje u 7. mjesecu, gdje ćemo imati za start-upove i za ostale projekte. Jer u Hrvatskoj imamo dosta malo alternativnih izvora financiranja. Svi se hoće financirati, odnosno neće, nego je to tako tržište. Najviše ponude ima u klasičnom, tradicionalnom kamata, kredit kod banke, a i treba malo i mijenjati mentalitet kod naših poduzetnika. Vrlo teško se nekada odlučiti, pustiti nekoga u tvrtku, a što može biti na kraju i bolji rezultat nego se financirate kroz klasični tip, odnosno putem banka. Tako da imat ćemo jedan fond od 40 miliona eura koji će pokrivati većinom Hrvatsku, ali ja bih rekao i susjedne zemlje, pošto je tako Svjetska banka inzistirala, će biti fokus na Hrvatskoj, tako da želimo i takve modele razvijati. Od toga imamo i kredite za poduzetnike početnika u HBO koji su financirani u kamate, tako da evo neki dan ste mogli čitati u Zagrebu jedna američki stil pravnica uglja, javna je financirana upravo na taj način kreditom HBOR-a za poduzetnike početnike, znači ima čitav niz mjera i ja sve zainteresirane, a pogotovo studente koji studiraju poduzetništvo i žele imati informacije kako razviti tvrtku, da se malo informiraju u tom našem dokumentu koji se zove poduzetnički impuls, nije dugačak, jedno 70-80 stranica, i u njemu su objašteni svi natječaji i modeli na koje potupiremo tvrtke u Republici Hrvatskoj, pa tako i start-up. Hvala ministre, sljedeće pitanje, ima li tko? Malo prije kolegi, odnosno gospođa poduzetnica rekla da je prijava aplikacija bila negdje 600 stranica. Pa smo ja i ministar na brzinu izračunali da je svaka stranica donijela 10.000 kuna, znači isplatilo se ih. Molim. Da, ali, definitivno. Ali evo, kao što ste rekli, učimo iz iskustava proteklih natječaja i svjesni smo da je bio veliki problem javne nabave. Znači, i u onom novom natječaju toga neće biti. Zbog čega? Zato što ne vidim smisao javne nabave kada poduzetnik sufinancira 55%. Znači, morao bi sam sebe prevariti. A toliko baš ljudi nisu skloni da sami sebe varaju. Možda bi htjeli malo, kako bi se reklo, sa strane, ali baš sebe neće niko prevariti. Kod sebe smo svi doma, ne? Tako da tog najveća više obveze javne nabave neće biti i to će ubrzati jako puno poslije. Znam da ste vi prošli malo teži put, ali ako može biti utješno za recimo Hotel Park, potpore maksimalne su sad 15 milijuna kuna, a vi ste dobili 25. Tako da evo, za taj trud malo teži koji ste imali 10 milijuna više. Nimo! Ja imam jedno pitanje, ministar je već odgovorio dijelom što pitanje, da im zanimam u sljedećem natječaju uloga HAMAG-a kakva će biti u odnosu na SAF-u, kažem ako možete ili će biti ili vi? Pa to će biti SAF, ne? Znači provedbeno tijelo, mislim to govorim za one koji su već imali iskustva, znači provedbeno tijelo će biti HAMAG-a. I zato se ekipiramo i zato kad nas
često i medije kritiziraju da zapošljavamo nove ljude. Gledajte, potrošiti 2 ili 5 miliona kuna godišnje više da bi povukao 7 milijardi je vrlo dobra investicija. Tako da molim da imate razumijevanje ako ćemo zaposliti 20 ljudi, ali to je opet u interesu da ispoštujemo ove rokove koje smo si zadali. Da u 6 mjeseci imamo ugovore i da projekt bude što brže. Tako da HAMAG će upravo biti ono što je bio SAFU do sada. Mada, bez obzira što ljudi nekad nemaju razumijevanja za SAFU, SAFU je napravio veliki posao jer oni su imali pritisak sa svih strana. Znači ja sam osobno zvao, tražio, tjerao za poduzetnike i za naše projekte da se realiziraju, a oni drugi kolege su za svoje projekte. Tako da ćemo sad imati zasebno provedbeno tijelo, mislim da ćemo biti još efikasniji nego do sada. S tim da, evo, ja ću vam dodati na to još jednu stvar. Neki dan je u posjetu bio moj kolega, potpredsjednik bugarske vlade, koji je već godinama u EU fondovima, početka priče praktički. I s obzirom na ove probleme, baš u sektoru poduzetništva, gdje se pojavljaju određeni problemi u javnoj nabavi, pa i potrebe za određenim korekcijama itd. itd. Ja sam pitao, dobro, pa kako ste vi postigli tu fleksibilnost između, recimo, onoga što naš SAFU radi, kontrole svih mogućih detalja, računa, ovoga, onoga, procedura, i činjenice da morate povući veliki novac s druge strane. On je bio tu dosta izrečit, što me moram priznati iznenadilo, posebno recimo za Bugarsku koja je imala puno problema u samom startu sa apsorpcijom EU fondova, sa puno nepravilnosti su se susretali, pa čak i korupcije itd. u tom segmentu. Rekao je da je puno isplativije iskontrolirati svaki detalj na svakom poduzetniku, nego dopustiti da se te greške dogode, jer ćete na kraju platiti puno veću cijenu nego što će to se platiti kroz ovakav pristup. Dakle, bio je vrlo izrečit tu i ja mislim da jeste to dobar put. Koji put, dakle, poduzetnici budu jako uzrujani, iznervirani s tom činjenicom da se tako detaljno prati cijela priča. Međutim, to je Europska unija. Evo, mi smo tu imali primjer na ovom našem filmu poduzetnika koji je nabavio stroj. Ništa posebno ne izgleda to u ovim brojkama sa puno nula koje smo i danas spominjali. Dakle, bio je stroj negdje 770 tisuća eura. Dakle, nije to neki novac, jel? Godine i pol dana je trajala procedura od početka do kraja. Do završnog, dakle, od aplikacije do završnog izvješća. Godine i pol dana. A stroj ne treba niti proizvoditi, niti raditi, niti beton treba miješati za to, ništa, jel? Znači, jednostavno obavite nabavu, isporuči se stroj, montirate ga i radite. Godine i pol dana, dakle, vrlo kompleksna procedura, međutim, isplati se, znate, jer kad vam neko financira 35 do 45% investicije iz bespovratnih sredstava, u zamjenu za kredit koji bi u tom iznosu trebali uzeti, onda je to sasvim jasno da imate početnu prednost pred drugim konkurentima. I to je glavna poruka, znate. Za svaku tu investiciju rok povrata, dakle vrijeme povrata investicije se bitno skraćuje. Dakle, i za istih tih 35 ili 45% vremena u kojem ćete početi ostvarivati profite iz kojih ćete dalje ulagati u razvoj biznisa ili ćete slagati na štednu knjižicu, pa i to je opcija, jel? I koristiti za nekakav poboljšanje standarda, za skijanja i izlete po svijetu. Znači, to je moguće. Dakle, poruka je vrlo jasna. Biti precizni, biti odgovorni, jer time ne samo da činite uslugu sebi, nego činite uslugu cijelom sustavu. Da. I nekom ugledu, ja bih rekao, hrvatske vlade i cijele strukture akreditirane koja su bile u tom procesu. Je bila vrlo različita situacija u nekim zemljama. Čak do suspenzije dijela ili cijelih fondova, reakreditacije, dakle zahtjeva za reakreditacijom nekih institucija, cijelog sustava itd. Znači, to može biti jako kompleksno. I ova priča koju je ministar malo prije rekao oko, da, tu smo se dogovorili da bi trebalo ići na blažu varijantu, da ne trebamo insistirati više na javnoj nabavi, na taj način na koji je to do
sada išlo, to ne znači da neće isto tako biti procedura nešto jednostavnija u tom procesu nabave sa nekoliko ponuda i ovo je ono da se vidi zaista da je nabavljena oprema ili da su urađeni radovi na najjeftiniji mogući način i da se ta sredstva mogu maksimalno dobro iskoristiti. Samo da ne bi bilo zapravo, kažem, ja? to isto moramo znati. Da, ali evo, takvi su evo fondovi, naravno su. Složene i često se vama kao kakvi korisnicima čini da su prezahtjevne, ali jednostavno primjeri dobre prakse, ako govorimo o predpristupnim fondovima i predisabladu, na kojima smo se trebali vježbati zapravo i te složene procedure su potrebne. Iako su to predpristupni fondovi sa manjim sredstvima koji smo imali, iskorištenje nije bilo onako kako je trebalo biti i taj trening zapravo nije prošao dovoljan broj krajnjih korisnika i poduzetnika, baš zbog toga što je bio stalno otpor zbog presloženih procedura i preteških zahtjeva. Ali mogu vam reći kad govorimo o kontrolama i o onoj stavi dva puta mjeri jednu mrežu i zašto su kontrole važne, po tim predpristupnim fondovima da nam sad dolaze inspekcije i eventualne nepravilnosti koje se uočavaju, se plaćaju penalima i kaznama. Osim normalnih kontrola komisije, pa kontrola svemirska policija i Francuska i Slovenija su plaćali strašno velike penale u prošloj godini za neke propuste koje su napravili prije 4, 5 ili 6 godina u realizaciji samih projekata. Tako da, zapravo ovo što je kolega Maras rekao, mislim da je to više bio apel prema novinarima, da krajnji korisnici neće imati problema s tim da pojačamo zapravo sektore službe i akreditirana tijela koja rade za jednom projektima i ono je svima važno. Možda jedan primjer samo Poljskoj, Poljaka je 40 miliona, njihovo ministarstvo poljoprivrede ima 2000 zaposlenih, moje nažalost gotovo 1000. Ali njihove agencije za plaćanje imaju preko 10.000 zaposlenih i zato su Poljaci jako dobri u realizaciji fonda. Moja agencija za plaćanje ima 680 zaposlenih. Iako pojačamo se, nije omjer. 40 miliona, naravno 4 miliona mogli bi i trebali bi pojačati mi agenciju, ali kad zaposlite 20-30, onda vas od saborskih klupa nadalje svi počnu prozivati kako zapošljavate ljude. Ti ljudi koji rade na fondovima zarade svoj novac. To vidimo kroz ove rezultate. Evo, ako nema više pitanja, vrijeme nam je za panel zapravo isteklo, samo bi potpredsjedniče Grčiću završnu riječ, ja da se obratite. Najprije zahvala što ste došli. Ovo je početak roadshowa takozvanog o EU fondovima, zajedno do EU fondova. Ova poruka zajedno nije slučajna, mi zaista trebamo partnerstvo za EU fondove. Nije država, nije vlada ta koja može odraditi cijeli posao. Može odraditi veliki posao, mislim da smo u pripremi to i pokazali i odradili, a sada je na partnerstvu zajedno s vama da sve te novce pretočimo u razvoj Hrvatske. Znači u svim segmentima u kojima smo to i danas ovdje pokušali ukratko prezentirati. Ova naša akcija kreće po drugim regijama Hrvatske, Osijek, Rijeka, Split, Varaždin, možda Slavonski Brod, još nismo sigurni, dakle u svakom slučaju završavamo opet sve ove naše evente u Zagrebu, mislim sa temom zapošljavanja i korištenja socijalnog fonda u tu svrhu. Cilj nam je zaista nastaviti te aktivnosti, ne možda toliko uz ovu medijsku kampanju, koliko operativno u manjim mjestima, u manjim gradovima, u manjim općinama Hrvatske informirati, da tako kažem, i zadnjeg hrvatskog građanina o mogućnostima koje se pružaju kroz fondove. Vidjeli ste da je to ogroman potencijal, samo ga jednostavno treba iskoristiti, treba to preliti u razvoj i kažem, u ove projekte koje smo
spominjao i koji će tek doći. Evo, kad gledate ovu sliku, samo jedan od tih projekata u Okvirićima još nije ugovoren. Dakle, Vučedol u Vukovaru, dakle taj povijesno-kulturni prostor, arheološki, i to će do kraja godine, ja se nadam, ići u realizaciju, 130 milijuna kuna vrijedan projekt. Svi drugi su ovi već u tijeku, i aerodrom u Dubrovniku, i most Čiovo, i Marišćina, i Ruđer Bošković, i Secel, i ovi strojevi koji su nabavljeni, dakle sve je to već odrađeno. I gomila drugih projekata, u Vodama, o čemu danas nismo govorili, znači i u Vodama Osijek, Poreč, Županja, Vukovar, Čakovec, Slavonski Brod je već odrađen, Karlovac, Sisak, Moslavina, Vodice, Knin, Drniš. Dakle, brdo projekata, svi vrijedi 100 milijuna kuna i više od toga. Dakle, zaista, ova vlada je u ovih 3 godine napravila ogroman pomak u pripremi projekata, a nažalost u nekim segmentima jednostavno trebamo još malo vremena. Dakle, kad smo spominjali danas druge, mi smo praktički, ova vlada je tek ugovorila pripremu projektne dokumentacije za sve dionice pruga na koridoru 10 i 5B. Nažalost, to naše prethodnici nisu napravili. Nažalost, jer bi ih mi sad realizirali i već ugovarali. A znate koliko je ugovor za pripremu projekata? 3 godine. 3 godine plus otkup zemljišta, priprema, provedba javnog natječaja, ispod 4 godine vi ne možete tako veliki projekt započeti. Prema tome, ti projekti će započeti i raditi se u mandatu iduće vlade. Ja se nadam da ćemo mi i tada ovdje sjediti i zadovoljno gledati preko ovih kamerica našeg ministra Marasa direktni prijenos izgradnje tima, da, postavit ćemo. Dakle, direktni prijenos izgradnje tih projekata i da ćemo biti svi sretni zbog toga i da će to u konačnici imati efekt na rast i zapošljavanje. Nismo danas o tome govorili, nismo htjeli govoriti o tome koliko je fondova iskorišteno, pa da se oko toga opet vode rasprave ovakve i onakve, ali jedno je bitno i s tim završavam. Procjena je, dakle, na temelju iskustava do sadašnjih u Europi, između 1,5 i 2,5% BDP-a godišnje može biti doprinos fondova ukoliko se u potpunosti iskoriste u vrhu ciklusa korištenja. Od 1,5 do 2,5%. Slično je u zapošljavanju. Ako to gledate tako, onda vam je to između 15 i 25 tisuća zaposlenih godišnje više samo zbog europskih fondova, što je ogromna brojka. Pri tome ne govorim samo o novim radnim mjestima, govorim o angažmanu u projektima koji se provode uz pomoć građevinskog i industrijskog sektora, praktički očuvanje postojećih radnih mjesta. Znači, direktni i indirektni efekti. O tome moramo voditi računa. Dakle, što god više apsorbiramo sredstva, veći broj radnih mjesta ćemo čuvati, odnosno veći broj radnih mjesta kroz poduzetništvo ćemo direktno otvarati i kroz programe socijalnog fonda koji direktno podupire otvaranje novih radnih mjesta. I to nam negdje uvijek tu mora stajati, barem nama koji imamo veliku sliku i koji pratimo cijeli proces, ali spuštajući to sve do vas, finalnih korisnika. Je svako od vas zajedno s nama i odgovoran za ovu dobru priču. Evo. Hvala vam lijepa i živite.